Evo se ja vas pozdravljam. Mogu reći da je stanje gospodina Banožića stabilno. On je još uvijek izvan neposredne životne opasnosti, još uvijek smo vrlo oprezni obzirom na vrstu i opseg ozljeda koji je pretrpio u toj prometnoj nezgodi. Novi nalazi jutrošnji ne pokazuju nikakvu značajnu progresiju ozljeda i evo, to je to. Puno svijesti. S tim se može komunicirati, ali ta svijest nije puno svijest. Što prognozirate, koliko dana će trajati tako stanje? To je teško za reći. Radim još nekoliko dana, u najboljem slučaju. Hoće li se ostati ovdje u kliničkom bolničkom centru Osijek ili se planira prebaciti možda u Zagreb? Pa za sada mi sa naše medicinske strane ne planiramo nikako da je nešto ne vidi. Znači ne može biti ni ispitan od strane policije dok je u ovom stanju? Kako je inače procedura? Ja ne znam kako je zakonska procedura, ali ne vjerujem da policija u ovom stanju može dobiti nekakve relevantne informacije.